Sljedeće pitanje postavit će uvaženi zastupnik Dario Hrebak. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovani predsjedniče Vlade, uvažene ministrice i ministri, poštovani ministre Butković. Postavljam vam pitanje u ime građana Bjelovara i Bjelovarsko-bilogorske županije, kraja iz kojeg dolazim, kraja u kojem sam saborski zastupnik. Naime, građani grada Bjelovara već više od godinu dana putuju prema Zagrebu, gotovo svaki dan oni koji rade u Zagrebu putuju više od pola sata iz razloga duže, iz razloga što su otežani radovi na izvođenju nove trase brze ceste prema Križevcima, dakle trase Gradec-Križevci. Konkretno, kada se očekuje otvaranje dionice upravo te brze ceste Gradec-Križevci, budući da velike prometne gužve kroz grad Vrbovec koje nastaju zbog izvođenja radova otežavaju građanima grada Bjelovara dolazak na svoj posao u Zagreb, a do završetka radova cijela ta trasa je zatvorena za promet. Evo ministre, molim odgovor na pitanje. Odgovorit će uvaženi ministar Oleg Butković. Izvolite. Poštovani zastupniče, hvala na pitanju. Kao što ste i sami u svom pitanju rekli, radi se o dionici Gradec-Križevci. Investitor su Hrvatske autoceste, radi se o brzoj cesti koja na kraju neće biti pod ingerencijom Hrvatskih autocesta, nego će se morati napraviti sporazum da to preuzmu Hrvatske ceste oko održavanja na te dionice. Radovi su u ovom trenutku 90% gotovi i negdje u lipnju mjesecu će biti završeni. Nakon toga je tehnički pregled navedene dionice i negdje do jeseni ćemo imati otvaranje navedene trase. Stoga evo molim vas, ali sve građane, sve oni koji su, naravno ja razumijem da su iziritirani jer su velike gužve, da ćemo vrlo brzo evo imati otvaranje te dionice. Tamo se provodi još jedan infrastrukturni projekt, to je željeznička dionica Gradec-Žabno, 12,5 km koji se isto tako sufinancira 85% od strane Europske unije. To su značajna dva velika infrastrukturna projekta koja će približiti Bjelovar i skratiti vrijeme putovanja i cestom i željeznicom sa glavnim gradom. Evo hvala vam i molim još jednom za razumijevanje. Hvala. Uvaženi zastupnik Dario Hrebak. Hvala lijepa ministre na odgovoru, sa odgovorom sam zadovoljan. Evo, apeliram i ovog puta, spomenuli ste sami i ovaj drugi dio koji je za građane Bjelovara možda još i važniji, dakle ovaj dio ceste od Gradeca prema Farkaševcu, odnosno prema Žabnu. Znam što ste naslijedili, ta cesta je Bjelovarčanima obećavana gotovo zadnje 2 godine, posebice prije lokalnih izbora. Uoči te ceste pratiju veliki šlamperaj koji je na njoj rađen i evo, nadam se da ćete upravo vi sa vašim timom uložiti dodatni napor da se ovo što ste rekli, da se ostvari, da se u budućnosti rokovi ne probijaju. Hvala još jednom. Hvala. Sljedeće pitanje